Član predsjedništva BiH i lider SDA Bakir Izetbegović krši ustav, ne želi provesti ono što je potpisao uz nazočnost međunarodnih predstavnika, složni su novinari Zoran Krešić i Jurica Gudelj. Uvjetovanje promjena izbornog zakona formiranjem federalne vlade je tek još jedan u nizu alibi za nepostizanje dogovora, poručili su. Ono što je napravio gospodin Izetbegović apsolutno ne iznenađuje, dakle to je apsolutno, ja bih rekao, i dominantni način ponašanja prije svega bošnjačkih političara još od 90-ih godina, da prije podne potpisuju jedan sporazum, poslije podne ga ruše, a uvijek imaju u nakani i namislima, dakle, realizaciju plana dominacije Bosne i Hercegovine kroz takozvani građanski model, a u stvari stvaranja muslimanske bošnjačke države. Dakle, to je suština cijele priče i gospodin Izetbegović će vjerojatno tražiti i druge načine, čak i da se ispune sve njegove želje. Dakle, on je sam rekao da će između Hrvata i Komšića birati Sejdu Bajramovića, tako da je to više nego jasna poruka. Očekivati od Bakira Izetbegovića da pristane na izmjene izbornog zakona na način da jedan narod drugom više ne bira političke predstavnike je naivno. Niti Bakir Izetbegović, niti jedan drugi bošnjački političar neće na to svojevoljno pristati. Dok god nema međunarodnog pritiska da se izborni zakon mijenja na način kako sam ranije kazao, bošnjačka politika na to neće prestati. Izetbegović je ponovio jučer svoj radikalni stav o Hrvatima kao nacionalnoj manjini u vlastitoj državi. Kazao je kako manjina ne može poništavati volju većine. To je protuustavno, kažu sugovornici. Iz početka je priča o tomu o demografskoj većini, demografskoj i demokratskoj većini, misleći se na bošnjački narod u federaciji. Tu je priču prvo počeli plasirati ekstremisti, poput Reufa Bajerovića, poput Emira Suljagića. I to je bila jedna marginalna priča koja je malo pomalo ušla u bošnjački mainstream politički diskurs. Tako vidimo da je jučer tu retoriku, tu priču koristio jedan Bakir Izetbegović. Dakle, to je zapravo odražava viđenje, bošnjačko viđenje Bosne i Hercegovine. On priča zapravo o domu naroda, on priča o razvaljivanju federalnog doma naroda, odnosno o ovladavanju i klubom Hrvata, i klubom Srba, i klubom ostalih, naravno, već postojeću kontrolu kluba Bošnjaka. U dobrome dijelu, nažalost, dakle, način ponašanja bošnjačke politike Bakira Izetbegovića podsjeća na način i stil ponašanja Slobodana Miloševića u bivšoj Jugoslaviji, gdje se pokušava na razno razne načine, dakle, koristeći uvijek iste matrice, bilo da je to spominjanje te činjenice ko je brojni, ko nije brojni. Dakle, Ustav i Dejtonski mirovni sporazum su definirali stvari. Sviđalo se to nekome ili ne sviđalo. Rješenja kod Izetbegovića nema, stoga hrvatska politika mora ga tražiti na drugom mjestu. Ono što je gospodin Milanović napisao, dakle, to je najjasniji stav, moram reći, nakon smrti predsjednika Tuđmana o Bosni i Hercegovini, a on je sažet u jednoj rečenici da Hrvatska neće dopustiti i da neće mirno promatrati poništavanje položaja i konstitutivnosti Hrvata u BiH i jednostrane promjene Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dakle, sve ovo što gospodin Izetbegović radi i što želi napraviti, kao što je ideja o ukidanju Doma naroda ili reduciranju njegovih funkcija, vrlo jasno govori da se radi o kršenju Dejtonskog sporazuma. Svakako, hrvatska politika mora tražiti rješenje kod međunarodne zajednice koja bi trebala oštro reagirati na Izetbegovićeve izjave, kazali su sugovornici. Upravo su predstavnici međunarodne zajednice nazočili povijesnom sporazumu na kojem se potpisao i Bakir Izetbegović.